Dobar dan svima i dobrodošli u još jedan video kojeg radim za YouTube kanal Studirko i web stranicu studirko.com i dalje nastavljamo sa rješavanjem redovnih bliceva za potpis iz kolegi algoritmi programiranje na Fakultetu prometnih znanosti. Sva ova pitanja u obliku skripte sa rješenim naravno zadacima nalaze se u opisu ovog videa, dakle na linku, a tamo na linku možete naći i ostale video tutoriale iz ovog serijala. Na stranici u sekciji tutoriali također možete naći i rješene ispite i kolokvije. A ako slučajno ima kakvih pitanja, naravno da uvijek možete ostaviti komentar u opisu ovog videa. I da ne dužimo, idemo početi rješavati ovaj blitz Dakle, prvo pitanje u ovom blicu glasi kojom naredbom se učitava niz znakova, to jest, pardon, string sa tipkovnice. Dakle, ovo je već bilo u starim blicevima ovo je pitanje koje se ponavlja, Dakle, stringovi se učitavaju sa naredbom console read line. Console read čita kao integer nešto, to smo već komentirali, a write i write line su za ispisivanje poruki, poruke na ekran. Dakle, točan odgovor je pod A, console read line. Dakle, drugi zadatak je Isto vrlo jednostavan koju će vrijednost poprimiti varijabla B. Dakle imamo bool B, dakle bool može primiti samo true i false, dakle automatski gledajući ove ovdje odgovore znamo da nije B i C, dakle jer su jedan i nula intovi, mi nekada true zamijenimo sa jedinicom da nama bude lakše računati ako su uvjeti jako dugački, međutim to je zapravo samo zamjena za uh, ovu vrijednost true. Dakle, kad pogledamo sada ovo tu da bi mogli znati da li je ovo true ili false, moramo zapravo skužiti da imamo dva uvjeta. Dakle, ovo je prvi uvjet, ovo je drugi uvjet i oni su spojeni logičkim operatorom ili. Dakle, kod logičkog operatora ili dovoljno je da jedan uvjet bude istina. Dakle, ja mogu pogledati prvo ovaj desni jer mi se čini jednostavniji, međutim taj desni će biti false. Da je on bio true znao bi bez provjeravanja ovog lijevog uvjeta da će i rezultat biti true, no obzirom da je ovaj uvjet false zato što je šest različit od 7, a nije jednako, dakle moram provjeravati i lijevu stranu od ovog logičkog operatora ili. Dakle kod logičkog operatora ili s lijeve strane imamo sljedeći uvjet. Dakle prvo se matematički rješavaju zagrade, a onda taj uvjet će samo biti to jest rezultat tog rezultat te provjere ćemo samo obrnuti obzirom da je usključnik logička negacija. Dakle, ako u uvjetu dobijemo true, logička negacija će taj true pretvoriti u false, a ako dobijemo false, taj false će prebaciti u true. Dakle, obzirom da 7 veće je jednako 6, dakle 7 je veći jednak 6, dakle dobit ćemo true, i taj true ćemo prebaciti sa uskličnikom, to je sa logičkom negacijom u false. Imaćemo false or false, a to je false. Dakle točan odgovor će biti pod A. Dakle možemo samo provjeriti i vidimo da je to istina i onda možemo dalje. Dakle imamo uh, skretnicu, to jest switch i trebamo reći što će se ispisati nakon izvršenja prikazanog programa. Dakle, i ovo smo već imali u starim blicevima. Dakle, imamo varijablu A, a switch kaže provjeravaj ovo što je u ovoj zagradi. Dakle, provjeravaj A. I sad se pitamo, zapravo svakim caseom da li je a jednak 0, da li je a jednak 1 i tako dalje i tako dalje. Dakle, sad da a nije jednak nijednom od ovih brojeva koji su napisani ovdje, dakle da a nije jedan jednak niti jednom od caseova, izvršio bi se default. Obzirom da ovdje imamo case 2, dakle to bi se zapravo pitali, pitali da li je a jednako 2. Obzirom da je a jednako 2, izvršava se pod case 2, naredba console right line. Dakle, ovaj break će samo nakon toga izbaciti nas iz switcha, izvršava se naredba samo console right line koja se ispisuje koja ispisuje samo jedan i znači odgovor je da će se u ovom zadatku ispisati samo jedinica. Evo ga, možemo dalje na četvrti zadatak. Dakle, u ovom zadatku imamo nekakvu petlju, imamo nekakav break, pa hajmo pogledati što imamo sve. Koje će se vrijednosti prikazati na zaslonu nakon izvršavanja prikazanog programa? Dakle, idemo analizirati prvo for petlju. For petlja ide od 10, dakle ovo je početna vrijednost brojača, i ide do 20, te se taj i povećava u svakom koraku za 2. Dakle, ovo je isto kao da smo napisali i jednako i plus 2. Dakle, ova petlja da nema tu ovih breakova i kontinjua i ostali gluposti, dakle mi bi mogli pretpostaviti da će se ova petlja vrtiti za brojeve 10, 12, 14, 16 i 18, za 20 neće jer mora biti brojač manji od 20. Ok, dakle mi znamo da ćemo ući sa desetkom kao prvim brojem i da ćemo ići uvijek za, za brojač da je veći za 2. Dakle, prvi put kad ulazimo, gledat ćemo da li je 10, dakle obzirom da će i na početku ima 10, jednako 16. I sad vidimo da će kad dođemo do 16 da će se izvršiti uvjet ifa i da ćemo nagaziti na naredbu break. Break je naredba koja, koja će nas bez obzira na uvjet ponavljanja petlje automatski izbaciti van petlje. Dakle, ja znam kad nagazim na uvjet ovog ifa, dakle kad uvjet ovog ifa bude istina i kad nagazim na ovu naredbu break, da će se automatski završiti moja petlja. A kad se to ne dogodi, ispisiva će se Vrijednost brojača. Dakle za vrijednost brojača 10 ćemo proći neće u, ovaj uvjet biti isti, 10 kad će nam se ispisati. Nakon toga ćemo povećati I na 12, i na dva, sa 12 nećemo nagaziti na break Ispisat će se 12 Nakon toga će se i povećati na 14 Opet ovaj uvjet neće biti istina Nećemo nagaziti na break I naravno da ćemo samo ispisati i Dakle ispisat ćemo 14 I sada kada uh, prođemo još jednom Sa 16 Dakle kad je brojač jednak 16 Doći ćemo do ovog ovdje ifa 16 jednako 16 to je istina Nagazit ćemo na break I nakon toga jednostavno samo idemo van petlje Dakle 16 se neće ispisati jer nećemo doći do ovog konzolu writeline sa 16-icom Nego ćemo ispisati 10, 12 i 14 I točan odgovor će očito biti pod C Dakle, idemo samo provjeriti To je naravno točno I možemo ići dalje Dakle, kojom se naredbom vraćaju vrijednosti iz metode? Dakle, metode... Se u svojoj biti dijele na, ajmo reći, dvije vrste Metode koje vraćaju nekakvu vrijednost I metode koje ne vraćaju vrijednost Dakle, ako metoda ne vraća vrijednost Tada ta metoda ima tip void Ako metoda vraća vrijednost Ima tip jednake, jednak onome što vraća Dakle, ako metoda vraća integer I metoda će imati tip integer Ako metoda vraća string I metoda će biti string Dakle, koja je naredba za vraćanje vrijednosti iz metode? Dakle automatski ako znamo objasniti sve ove naredbe, znaćemo da i odgovor. Dakle continue je naredba koja preskače jednu iteraciju petlje. Dakle ona nema veze s metodama. Ovo nije odgovor. Switch je skretnica, dakle on je kao if koji može gledati samo jednakosti. Dakle ni ovo nije istina. Break to smo sad imali u prošlom primjeru, dakle break je naredba na koju kad nagazimo automatski izlazimo iz trenutne strukture, dakle to može biti iz svića, može biti iz uh, for petlje, to je iz bilo koje petlje, jel? Dakle, odgovor bi bio ništa od navedenog zato što je naredba koja vraća vrijednost iz metode return. Ok, dakle, to ćemo vjerojatno vidjeti u sljedećim zadacima, u sljedećim blicevima, obzirom da ćemo imati još dodatnih zadataka sa metodama, tako da ćemo to još dodatno proći. Dakle, ovdje je odgovor ništa od navedenog. Ok, dakle, evo, je, evo ih još malo metode. I da vidimo što ima tu. Što treba pisati u crvenom pravokutniku da bi metoda bila ispravno definirana? Dakle, nakon riječi static ide pravokutnik i onda ide ime metode. Dakle, najlakše će vam biti ovo pamtiti po onom static void mainu. Dakle, static je malo težak za objasniti dok ne znate još klase. Dakle, statične metode su sve metode koje ne moraju biti vezani uz instancu nekakve klase. Sad opet, to ćete kasnije malo bolje moći shvatiti kad će biti taj static kad nekad naučite klase. Dakle, za sada sve metode su static. Ok, Dakle, u ovaj pravokutnik crveni ide tip metode. Rekli smo, metoda ima tip jednak onome što vraća. Dakle, ajmo pogledati što ova metoda može vratiti. Dakle, bez obzira na ovaj broj, ta metoda, dakle, i za if, i za else bi morala imat nekakav return, dakle, jer u oba slučaja moramo moći nagaziti, ajmo tako reći, na nekakav return. Ako returna uopće nema, onda bi ova metoda bila void, da ne vraća rezultat. Dakle, if solucija sama po sebi govori da se ovdje radi o voidu zato što nema returna. Međutim, u Lsu imamo return i sada je možda nekome zbunjola, ok, imamo return, ali nemamo ništa iza tog returna. Dakle, bez obzira što postoji naredba return, ta naredba return će samo završiti metodu. Dakle da je return bio prva naredba u ovoj metodi, dakle da je return bio ovdje gore kao prva naredba. Dakle mi bi nagazili na return i return bi samo završio ovu metodu, obzirom da iza returna nema ništa. Ovaj return ne vraća ništa. Dakle ovo je i dalje void metoda bez obzira što ona je u sebi ima return. Dakle, bitno je da nešto vrati, ne da li ima naredbu return. Dakle, neće vratiti integer, vratit će, to jest bit će void zato što neće vratiti zapravo ništa. Ok, dakle, odgovor je očito pod B. Dakle, da samo provjerimo to, naravno da smo točni i možemo ići dalje. Dakle, zadatak 7 kaže sljedeće. Koja će se vrijednost ispisati na zaslonu nakon izvršavanja programa sa slike? E, sad tu imamo već nekakve metode, sad ćemo ovo malo morati biti oprezni. Dakle, imat ćemo e, variablu, dakle, ovako, kad imamo metode, metoda, ova ovdje, je mogla biti napisana i iznad maina, sve jedno je, uvijek program kreće od maina, dakle, to je još učeno iz računalstva, svako izvršavanje programa kreće od main metode. Dakle, bez obzira gdje se ova metoda nalazi, uvijek krećemo program od maina. Dakle, krećemo od maina, ajmo vidjeti što imamo u mainu. Dakle, definirat ćemo broj 1 da je 10. I onda kaže broj 2 je jednako nečemu što se vrati iz metode koja se zove izračunaj, kojoj šaljemo broj 1 koji je 10. Dakle, mi ćemo u ovom trenutku prestati sa izvođenjem maina, čim je pozvana metoda koja se zove izračunaj. Dakle, sa tog reda skačemo na ovu metodu izračunaj. Dakle, ovaj 10, jer je to bila vrijednost broja 1, šaljemo toj metodi. Dakle, ta metoda će primiti tu desetku, Unutar svoje varijable a. Dakle, ovo je doslovno kao da smo rekli, ok, za metodu izračunaj, variabla a će mi biti jednaka 10 jer sam joj to poslao izvana. Dakle, unutar moje metode a je 10. I sad onda imamo int b je jednako a puta 3. Dakle, to smo rekli da je to 10 puta 3, dakle b će mi biti 30. I sad se pitamo, ako je B manji od 20, vrati ovo. Dakle, B nije manji od 20, nećemo nagaziti na ovaj return, ali gazimo na ovaj drugi return, zato što on ne pripada ifu. I vraćamo A puta 2. A puta 2, dakle ovako moramo paziti, A nam je bio poslan kao 10, nikad nismo mijenjali vrijednost od tog A, mijenjali smo vrijednost od B. Dakle A će mi sad biti puta 2, e, to nam je 20. Dakle, vratit ćemo 20 ovdje gore gdje je ta metoda pozvana. Dakle, metoda je bila pozvana ovdje, tu vraćamo broj 20. To jest, mi smo zapravo rekli broj 2 je jednak 20. I onda kaže ispiši broj 2. Pa sad smo izračunali, izračunali da je to 20. To jest, odgovor je pod A, ispisat će se 20. Evo, možemo se i sami u to uvjeriti. To je to možemo dalje. Dakle, zadatak 8 kaže sljedeće. Opet imamo nekakve metode, morat ćemo biti oprezni. Dakle, što će se ispisati na zaslonu nakon izvršavanja programa sa slike. Dakle, opet krećemo od maina bez obzira da li je on ispod ili iznad metode koja se zove broj. I imamo broj 1 je 2, broj 2 je 4. I sad metodi broj šaljemo broj 1 koji je 2 i broj 2 koji je 4. Dakle, mi ćemo broj 1 koji je 2 poslat metodi na prvo mjesto ovdje. I broj 2 koji je 4 ćemo poslati na mjesto ovdje. Dakle, i u ovoj ovdje metodi koja se zove broj, broj 1 će imati vrijednost 2, a broj 2 će imati vrijednost 4. I onda nam kaže, broj 1 je jednako broj 2 koji je 4 puta 2. Dakle, broj 1 će mi biti 8. I broj 2 će mi biti 10. Dakle, broj 2 je samo sa 4 prekriži, ok, sad broj 2 je 10. I nakon toga nemamo nikakvog returna, dakle metoda je void i to je sve ok, dakle ona završava, završili smo onda, dakle vraćamo se u main metodu gdje je ta metoda pozvana i samo pokrećemo ovaj konzul write line. Dakle tu je zapravo sad pitanje, hoće li se ispisati broj 1 i broj 2? koje smo mi imali ovdje postavljeni kao 2 i 4, ili ove koje smo računali u metodi i izračunali da, da je broj 1 8, a broj 2 da je jednak 10. E sad, dakle, mi kad pošaljemo ovaj broj 1 nekoj metodi, on je zapravo, to su posebne varijable Dakle, main metoda ima svoju varijablu broj 1 A ova metoda broj 2 ima neku drugu varijablu Ali se ona isto zove Dakle, ne radi se o istim varijablama Dakle, mi samo kad kažemo pošalji vrijednost od broja 1 Mi smo poslali samo vrijednost od broja, od, od broja 1 Dakle, mi nismo rekli Ok, sad kad budemo mijenjali u metodi broj 1 Mi automatski mijenjamo i broj 1 u mainu Dakle, to ne radi na taj način Zbog toga zato što su varijable nešto što se zove value type-ovi. Dakle, varijablu kad pošaljemo u neku metodu, ona se ne mijenja u main metodi. Dakle, to kad budete učili polja liste i klase je sasvim druga stvar. Čim kažete polje A je jednako polju B Čim nešto mijenjate u polju A automatski mijenjate i polje B. Kod varijabli to nije tako. Dakle, mi smo poslali varijablu broj 1 iz main na nekoj drugoj metodi. Međutim, ona se u toj metodi može mijenjati koliko god hoće, neće nam nikad zbrčkati ovu našu varijablu u main metodi. Dakle, ovaj console write line će ispisati samo ove vrijednosti iz varijabli koje smo tu definirali u mainu. Dakle, bez obzira što smo ih mijenjali ovdje, to ne vrijedi jer su to zapravo nove varijable. Dakle, ovaj konzol right lan će ispisati samo 2 i 4 jer su to bile osnovne ove nekakve varijable koje smo mi definirali unutar maina. Morate biti oprezni jer ja sam znao kad sam ja rješavao ove bliceve prije 100 godina griješiti na ovakvim glupostima, recimo da su se stvarno ispisivali 8 i morate čitati do kraja sve odgovore zato što imate dva puta 8 i 10. Dakle, ovaj jedan je kao zajedno napisano, ovo je sa razmakom. Dakle, tu je u rajtu razmak pa bi se i razmak ispisao. Dakle, da se ispisuju 8 i 10, točan odgovor bi bio pod B. Međutim, rekli smo već da je točan odgovor A i već smo to dosta detaljno objasnili. I evo. ga. Dakle, to ćemo još vidjeti u sljedećim stvarima to što sam spominjao value type i e, liste e, polja i klase koji su reference tajpovi Kad budete to naučili u sljedećem predavanju pa ćemo onda moći to komentirati kroz nove bliceve. Ok, i dalje imamo nekakve metode. Dakle, ajmo vidjeti opet krećemo od maina. Sad kaže broj je jednak nečemu što se treba vratiti iz metode koja se zove vrati vrijednost. Dakle, automatski skačemo na metodu koja se zove vrati vrijednost, no ne šaljemo ništa, no ajmo vidjeti što ona radi. Dakle, tu u njoj ulazimo odmah u for petlju. I sad, ona ima dva returna. Čim nagazimo na jedan return, zapravo je gotovo, gotova metoda, ne moramo ići dalje. Dakle, ako ćemo nagaziti na ovaj return unutar for petlje, do ovog returna nikad nećemo ni doći. Ajmo vidjeti hoćemo li mi nagaziti na te return unutar for petlja. Dakle, 4 petlja ide od 0 do 10, ne uključujući 10, zapravo do 9 kl e, I sad kaže, ako je i jednak 5 vrati 20, a obzirom da će ići od 0 do 9, sigurno će doći do petice i to znači da će nagaziti na ovaj red return 20 i to znači da će jednostavno, dakle, e, Vrati 20 tu gdje je metoda pozvana Dakle pozvana je ovdje gore gdje smo bili I zapravo u main metodi imamo int broj jednako 20 I onda nam kaže konzul, write line ispiši broj a Broj smo sad izračunali da je 20 Dakle ispisat će se pod a 20 Idemo samo to provjeriti Evo ga, 20 je točan odgovor I možemo na zadnje pitanje iz ovog četvrtog blica Dakle, opet imamo metodu I zadatak je što će se ispisati na ekranu kao svaki do sada Dakle, krećemo od maina I sad kaže int broj jednako petlja Dakle, pozivamo metodu petlja, odmah skačemo ovdje I sad kaže Int x jednako 10 okay. I uđi u val petlju i vrti petlju skroz dok je x koji je sad 10, dakle stavit ćemo x nam je trenutno 10, skroz dok je taj x manji ili jednak 18. Šta radimo dok je x manji ili jednak 18? Samo na x dodajemo dvojku. Dakle, sad moramo na x dodavati dvojku i pazi da nam ovaj uvjet ponavljanja bude istini. Dakle, x ćemo povećati na 12, pa na 14, pa na šesnajsticu, sad kad prođemo sa šesnajsticom unutra, 16 je manje jednako 18, povećat ćemo na 18, i petlja će se ponovno pokušati izvršiti, dakle sa osamnajsticom, da li je 18 manje jednako 18? Obzirom da je 18 jednako 18, ulazimo još jednom u petlju, x se povećava na 20, i onda se ponovno pokreće petlja, sad 20 neće biti manje ili jednako od 18, petlja se završava, vraćamo x za kojeg smo sad odredili da će x biti 20. Dakle, 20 se vraća tu gdje je metoda pozvana i doslovno je kao da smo rekli int broj jednako 20, ispiši broj, sad smo rekli da je to 20 i to je odgovor pod c, ajmo vidjeti samo da li je to istina i to je to. Dakle, to je bio zadnji zadatak na ovom blicu. Na sljedećem blicu sam uspio nabaviti nešto više zadataka, to je s dvije grupe, tako da će se pojavljivati nekad od pitanja, koja su bila vezana za ovo gradivo, tako da iako možda niste još stigli dalje sa novim gradivom, moj savjet je pogledajte i sljedeći blic, zato što i u njemu ima puno pitanja vezana za ovo gradivo koje smo sada prolazili. Eto, to bi bilo to za ovaj video, hvala vam svima na pažnji, kao što sam rekao, sve vide možete naći na web stranici studirko.com u sekciji tutoriali, tamo imate i kolokvije, i bliceve, i ove pitalice, i ispravljice, Pite, tako da ako slučajno nešto ne možete naći, slobodno ostavite e, komentar u opisu ovog videa Ili ako vam treba pomoć oko nečega, također ću uskočiti kada budem imao vremena To bi bilo sve, e, hvala vam još jednom na gledanju I vidimo se u sljedećem nekom videu na e, web stranici studirko.com i na YouTube kanalu Studirko A do tada želim lijep pozdrav svima, čao!